Steve Morgan se kao devetogodišnjak preselio u London. U prvom filmu koji je pogledao glumio je Elvis Presley. Da me to nekako imponiralo, ta ona vrsta glazbe i sve to. Pošto sam uvijek htio pjevat, onda sam baš nekako rekao ovoga, bilo bi lijepo da imam takav sličan glas, ne? No kao dijete vi ne možete ovoga odlučiti kakav ćete glas imati. To je nešto, već neki dar koji imate u životu i koji se poklopio, baš onako kako sam ja to htio, ne? U Engleskoj se glazbom bavio amaterski, a uspjeh je doživio u Njemačkoj. Posebno nakon što je 1991. nastupio na poznatom Elvis Presley festivalu u Ludwigshafenu. Gdje sam i dobio prvenstvo kao najbolji glas Elvisa Europe i posle i svijeta i tako dalje. Jel? Tako da je Njemačka bila u stvari za mene ključna zemlja. Slijedila je plodna karijera, brojni nastupi u klubovima i na televiziji koje temelje na Elvisovu repertoaru iz Las Vegasa. Od Frank Sinatra pa Engelberta pa Tom Jonesa i. Znači, rekao bi da to je jedan ovako dosta širok repertoar, interesantan repertoar za svakoga. A kako zvuči uživo možete provjeriti u subotu navečer u Hard Place-u. Viva Las Vegas, will ya? Neon flashing and you want them, then it crashing. All the hopes down the train.